Koji su najbolji savjeti za uho piercing aftercare? Pravilno uho piercing aftercare je imperativ kako bi se spriječilo scaring i infekcije. Piercing se treba čistiti nekoliko puta dnevno, a osoba također treba koristiti čiste prste da nekoliko puta dnevno obrće nove naušnice. Novi piercingi ne bi trebali biti uklonjeni nekoliko tjedana, jer će rupe zacijeliti a uši će obično morati biti reperirane. Uši također ne bi smjele doći u kontakt s bilo kojim agresivnim kemikalijama ili dodacima za uši. Novi piercing su osjetljivi na infekcije, osobito ako bakterije ulaze u rupe. Infekcija na ovom području je bolna i može dovesti do ožiljaka. Da bi se smanjila mogućnost ulaska bakterija u rupe, važno je dobro piercing za uho. Čišćenje novih piercinga je jedan od najvažnijih dijelova pravilnog piercinga uha. Da biste to učinili, rupe u ušima treba oprati slanom otopinom. Pamučni obrisak se također može umočiti u slanu otopinu i ako je potrebno, lagano ga utrljati po ušima. Alkohol ili vodikov peroksid ne smiju se koristiti za čišćenje novih piercinga, jer oni mogu uzrokovati iritaciju i produžiti vrijeme izlječenja. Ako se nova naušnica ne okrene oko uha, može se zarastati oko naušnice. Spinning naušnica se često preporučuje kao dio uho piercing aftercare. Prije toga, ruke treba dobro oprati sapunom i toplom vodom. Prednju stranu naušnice može se nekoliko puta okretati. Također je vrlo važno da naušnica ostane u uhu dok se piercing potpuno ne zacijeli, što obično traje od nekoliko čtjedana do nekoliko mjeseci. Uklanjanjem naušnice, prije nego što se piercing potpuno zacijeli, osoba može jako otežati da umetne naušnicu natrag u rupu. Ako se naušnica ukloni i piercing za cijeli uho će obično morati biti repjerirano, bilo u drugom dijelu uha ili kroz ožiljno tkivo, što može biti vrlo teško. Novi piercingi također ne bi trebali biti izloženi jakim kemikalijama jer one mogu uzrokovati iritaciju. Šampon i sprej za kosu treba držati podalje od ušiju osoba također ne bi trebala koristiti boju kose ili druge kemijske tretmene na kosi dok se uši ne zacijele u potpunosti. Sve što stavlja pritisak na uši, kao što su uši ili slušalice, također treba izbjegavati. Promatranje znakova infekcije je još jedan važan dio brige za uši. Inficirani piercing obično će biti crven i topao također će obično propuštati bijeli sivi žuti ili zeleni smrdljivi iscjedak poznat kao gnoj naušnica u zaraženom probušenom uhu ne smije se ukloniti dok je ne pregleda liječnik ako se naušnica ukloni prije nego što je tretirana površina rupe može zacijeliti prije nego što se iznutra učini što može uzrokovati apsces